14. veljače, Valentinovo budi srca sva. Jedna crvena ruža ili 3 znak ljubavi prave. Mogu i bijeli ljiljani, čisti nježni kao san. Pokloni se daruju čokolade, čestitke i poljupci u danu punom sunca i topline. Dan zaljubljenih, to je dan kad ljubav pobjeđuje sve. Kad se oči susreću, a riječi postaju pjesme. Kad svatko smije voljeti onako kako srce kaže. Astrolog Branko Životin samo jednom kimne i kaže: to je to, ljudi. Šetaju gradom, a neki u domovima punim toplog smijeha. Drže se za ruke, ljube se bez ikakva grijeha. Gej parovi slave nježno, ponosno svoju sreću pravu. Sve generacije nose ljubav kao blagoslov i slavu. Dan zaljubljenih, to je dan kad ljubav pobjeđuje sve. Kad se oči susreću, a riječi postaju pjesme. Kad svatko smije voljeti onako kako srce kaže. Astrolog Branko Životin samo jednom kimne i kaže: to je to, ljudi. Kako da naručite izradu astrološke prognoze? Branko Životin. Kontakt: životin@astrovojvodina.com. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astro Vojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.